Hvala lijepo gospodine potpredsjedniče. Gospođo ministrice, Vlada RH do sada je kroz različite oblike pomoći i rasterećenja osigurala hrvatskom gospodarstvu i za plaće radnika oko 10 milijardi kuna, što je izuzetno značajno i ova izmjena zakona ima za cilj doprinijeti dodatno rasterećenje gospodarstva u iznosu od 33 milijuna kuna, što je hvale vrijedno i ja to pozdravljam. No također, znate moje zalaganje za šume i jako mi je važno da šume, doista hrvatske šume, ostanu u dobrom stanju jer se sa njima ponosimo ne samo u Europi nego svugdje u svijetu i one su važne i za naš dobar i zdrav život. Znamo da se iz opće korisnih funkcija šuma financiraju i vatrogasna djelatnost i održavanje šumskih puteva i mnoge druge aktivnosti, pa me zanima hoće li se onda taj novac možda moći nadomjestiti iz nekih europskih sredstava, iz višegodišnjeg financijskog okvira, mjera za ruralni razvoj, mehanizma za oporavak. Hvala lijepo. Odgovor ministrice. Zahvaljujem na pitanju. Svakako će se moći nadomjestiti, bit će i veći konverzija šuma, razminiranje i neke druge aktivnosti moguće je financirati iz programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske. Financira šumske, takozvane šumske mjere odnose se na korištenje operacije iz mjere 4, ulaganje u fizičku imovinu, pri čemu je operacija 4.3.1 namijenjena isključivo šumskoj infrastrukturi, i pod mjere 8.5 i 8.6, pri čemu je 8.5 više namijenjena šumskoj infrastrukturi, a 8.6 drvoprerađivačkoj industriji i industriji namještaja. Koristim ovu priliku pa ću spomenuti da smo nedavno na posebnom natječaju za korištenje podmjere 8.5 namijenjen financiranju šumske infrastrukture povećali sredstva sa prvotno planiranih 30 milijuna kuna na 100 milijuna kuna. Ovo rasterećenje uopće neće negativno utjecati, možemo ga nadomjestiti na više načina. A zašto je ono upravo ovoliko? Zato što smo u konsenzusu i sa zajednicom koju predstavlja šumare i sa gospodarstvenicima došli do ovog iznosa koji ne opterećuje i koji neće izazvati problem.